Početak krenuti, znači nakon što je dijete u Gospiću primljeno, helikopter se digao, stiže u Rijeku, što se događalo evo od momenta kad je dijete stigao u Rijeku? Baš, ja bih se samo referirala na ovo što ste već spomenuli, dakle, jučer je nekako cijela situacija sa našim zaprimljenim, zapravo jedno 11-godišnjakem bila, ja bih rekla onako, u medicinskom smislu lijepo odrađena, lijepa suradnja zapravo s kolegama iz Gospićke bolnice, praktički od prve informacije o slanju ovog našeg bolesnika pa do dolaska u našu kliniku je prošlo malo više od 2 sata, jel, što su tako nekakvi, ja bih rekla, lijepi pokazatelji i neki lijepi uzusi koje nekako priželjkujem da u našem zdravstvu vrijedi uvijek i stalno. Liječnikom zapravo nazivamo bakterijskim meningitisom, dakle jednom bakterijskom infekcijom koja zahvaća zapravo ovojnicu mozga. Jel? I zaista on je klinički imponirao. Ono što je bio, dakle, taj jedan dodatak na njegovu kliničku sliku koja je u nekom slučaju mogla i njegovu opskrbu u tom intenzivnom smislu na neki način proširiti, što on imao specifična kožna krvarenja po koži koja su baš karakteristična za uzročnika koji smo naknadno zapravo dokazali iz naših mikrobioloških uzoraka i ne mogu na neki način izblijediti. Jel? Naš pacijent je upravo imao ta dva upozoravajuća znaka. Em što je on bio lošeg aspekta, sugerirao je da se zapravo loše osjeća, što su njegovi roditelji onako vrlo pronicljivo zapravo prepoznali, i imao je ta kožna krvarenja, povrh temperature i glavobolje koje inače karakteriziraju to stanje. Jel? Jako veseli u odnosu na jučer da je on sada potpuno uredne svijesti. Jučer smo imali fluktuacije njegove svijesti u smislu i kvantitativnom i kvalitativnom, vama to manje znači, ali nama su, ajmo reći tako, vrlo distinktivne točke i danas je on baš onako, ja bih rekla, dječak kakav je inače. Nekakvi kratkoročni, moguće problemi, ali i dugoročni. Dakle, to je infekcija središnjeg živčanog sustava. Ona ima svoje odjeke u tom ranom kliničkom tijeku i naravno, s obzirom na nekakve moguće dugoročne posljedice, mi priželjkujemo da ćemo to sve izbjeći, ali svakako moramo zadržati jednu razinu još uvijek opreza i ovog njegovog kliničkog stanja narednih, dakle, ukupno nekakvih 48 do 72 sata.